Strleta Ana Korać je dospjela u središte interesovanja javnosti nakon što se pročulo da je navodno stavila tačku na brak. Međutim, par se pomirio i čini se da im dobro ide. Ana Korać i njen partner, javnosti poznat kao Coka, napravili su gala slavlje početkom nedelje povodom prvog rođendana sina Matea. Strleta inače uživa u majčinstvu i životu sa svojim partnerom. Ana se danas oglasila putem svog Instagram profila i podelila nove fotografije. Na prvoj fotografiji je pozirala sama, te su se mnogi pitali sa kim je. Ali je sljedeća fotka pokazala kako uživa sa svojim partnerom. Coka je uzeo svoju dragu na krilo, a fotografija je zabeležena kraj palmi i na belom pesku. Pa se može zaključiti da je par otišao da uživa na nekoj luksuznoj destinaciji te da su loše trenutke ostavili iza sebe i odlučili da se zarad svoga sina pomire i nastave dalje zajedno u budućnosti.